toga grijeha. Međutim, ja bih morao ići od svakoga pojedinog vas, od jednoga do drugoga i tražiti čuj oprosti mi, čuj oprosti mi, čuj oprosti mi, čuj oprosti mi, kako bi mi svi vi, svaki od vas oprostili, tako da taj grijeh bude između nas izbrisan i da ponovno bude poravnat taj put između vas i nas, da bude u ljubavi, da Isus bude među nama. Da ne bi ja mogao ići i morao ići od jednoga do drugoga, jer ko zna kuda se sve moj grijeh proširio, jer grijeh vam se širi kao korov u vrtu. Zato nam je Bog dao sakramenat ispovjedi. To je sakramenat crkve. Tamo ti svećenik stoji u ime svih ljudi koje je naš grijeh ranio. Tako da ne moraš ići od čovjeka do čovjeka i moliti za oproštenje i za pomirenje. Nego svećenik stoji u ime svih tih ljudi. I dođeš svećeniku i onda svećenik moli, neka ti Bog po služenju crkve udijeli oproštenje i mir. Tko ti oprašta? Bog po služenju crkve. Neka ti udjeli oproštenje i mir. I onda kaže, i ja te odriješujem u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Toga trenutka kada te On odriješi od grijeha, toga trenutka sila grijeha je slomljena nad tvojim životom. Taj grijeh više nema vlasti nad tvojim životom da te razara, da te uništava i da te upropaštava, jer je grijeh slomljen onoga trenutka kada si se pokajao i kada si primio oproštenje. Zato je jako važno, dakle, da znate i da razumijete to. Kad se sami pokajete za svoje grijehe, onda tebi Bog oprašta. Ali kada se ispovjedaš, to je onda kao blagdan. Bog ozdravlja sve one ljude koje je tvoj grijeh zagadio i zatrovao. Bog ozdravlja tvoju obitelj. Zato vam se često puta događalo kroz ispovjed da su mnoge naše obitelji ozdravljale. Ali ako se ispovjedamo, ne samo mehanički, nego ako se ispovjedamo svim svojim srcem. Zato je ta ispovjed strahovito važna. Tako da je ispovjed sakramenat crkve. Da li sada razumijete? Kada se sami kajete, Bog samo vas čisti. Kada idete na ispovjed, On ozdravlja i sve one ljude koje je vaš grijeh ranio. Zato je ispovjed važna. Gledajte, sad kada idemo na pričest, moramo se pripremiti. Da bi mogli Isusa primiti u svetoj pričesti, ne možeš ga primiti bilo kako, nespremna srca, nego da se zaista tvoje srce pripremi za najuzvišenijeg gosta. Sjećamo se kada nam je Gospodin dao svoje tijelo za jelo i kada nam je Gospodin dao svoju krv za piće kao duhovnu hranu. I to je bilo kada? Na posljednjoj večeri, na njegovoj oproštenoj večeri. Kada se to dogodilo? U najsvetijem trenutku, prije svoje smrti, kada Isus znao da je sve gotovo, On nam je htio ostaviti najveću uspomenu. Htio nam je dati sebe. Nije nam mogao više dati. I ne uzeo onaj kruh i pretvorio ga u svoje tijelo. Uzeo vino i pretvorio u svoju krv. I rekao je apostolima da to prenesu na vjernike. Jer Božja hrana je samo za Božju djecu. Nju ne mogu drugi ljudi jesti, nego samo oni koji vjeruju. I ne rekao, uzmite i jedite, ovo je moje tijelo. Uzmite i pijte, ovo je krv moja, novoga i vječnoga saveza. Krv koja će se proliti za oproštenje grijeha, za vas i za sve ljude na spas. Krv novoga i vječnoga saveza. Kaže, kad god jedete moje tijelo, kad god pijete moju krv, vi navještate moju smrt, moje uskrsnuće i moj ponovni slavni dolazak. Vi ste svjedoci za mene. To je bila njegova oporuka u najsvetijem trenutku svoga života. Kada je čovjek na samrti, na samrtnoj postelji, onda nema puno vremena za gubljenje i puno vremena za krive riječi. Onda riječi koje izgovara imaju svoju težinu. I to je bilo prije njegove smrti. I on je bio svjestan da umire. I onda je htio ostaviti nama na uspomenu najviše što je imao. I ostavio nam je svoje tijelo za jelo. Sebe kao za uspomenu. Svetu pričest. To je njegova oporuka. Tako da on želi da jedete njegovo tijelo. I on želi da pijete njegovu krv. Jer to je za vas važno. Vidjet ćemo danas kakva je snaga Isusove krvi. Vidjet ćemo kakva je snaga svete pričesti. Zašto nam je to Isus dao? Zašto nam je dao svoje tijelo za jelo? Zašto nam je dao svoju krv za piće? Što je On to time želio?
Pa najprije da razumijete, Isusova krv nas čisti od grijeha. Ne postoji drugi način da budemo oslobođeni od svih grijeha koje smo učinili. Kada odemo u grijeh, taj grijeh nas onda zarobi. Sjećate se da Isus rekao, onaj tko griješi, rob je čega? Rob je grijeha. Hoćemo reći to, ponoviti zajedno. Onaj tko griješi, rob je grijeha. Tako kada vi odlazite u grijeh, zapravo vi odlazite u ropstvo. Na drugom mjestu, u ponovljenom zakonu, gospodin Jahve jasno govori, evo predate stavljam danas smrt i život. Stavljam blagoslov i prokletstvo. Stavljam sreću i nesreću. I što kaže Bog? Što moramo izabrati? Kaže, život biraj, a ne smrt. Još jedan put. Život biraj, a ne smrt. Sreću biraj, a ne nesreću. Blagoslov biraj, a ne prokletstvo. Tako da nam je Bog rekao da izaberemo život, a ne smrt. Kaže, ako budete poslušni mojim zapovjedima, vi ćete izabrati život. Ali ako odete grijeh, pazi, ako odeš u grijeh, ti si izabrao smrt, a ne život. Ako dugo ostaneš u grijehu, kako obično ljudi znadu sa griješe, pa misli, ja ću se ispovijediti tek tamo za 2-3 mjeseca. Ako dugo ostaneš u grijehu i živiš u tom grijehu koji te razara, koji te odvaja od Boga, koji te oslabljuje duhovno, ti si izabrao smrt, a ne život. Ako ustraješ u grijehu, tako da ponavljaš te grijehe i ne želiš se otarasiti toga grijeha iz svoga života, što si izabrao? Smrt ili život? Da čujem, što si izabrao? Izabrao si smrt. Ako ustraješ u grijehu, ti si izabrao smrt, a ne život. Gospodin to nikako ne želi. Zato što je kazna za grijeh smrt, duhovna smrt, odvojenje od Boga. Taj grijeh će vas upropastiti, on stvara pakao u vašem životu. Grijeh otvara u vašem životu vrata za Satanu, da đavo može doći, da vam može posijati svaku nesreću. I kako je to tragedija? Da živimo u nesreći, da živimo u porazu, da budemo nesretni, da se naš život raspada, to želimo. Da onda samo pustite neka grijeh živi u vašem srcu. Međutim, postoji način da iziđemo iz grijeha. I to je kroz pokajanje, to je kroz ispovjed, ali samo kroz Isusovu krv, nikako drugačije. Recimo ovaj primjer. U Zoološkom vrtu je jedan mladić se brinuo za životinje. Jednog dana, kavez gdje su bile zmije, nije bio dobro zatvoren i zmija, naočarka, znate, vrlo opasna zmija, je izišla iz kaveza van i priklala mu se iza leđa. I on nije ni primijetio da je ta zmija došla van. I kako se okrenuo, napravi neki pokret, tako je naskočila i ujela ga. I taj otrov je počeo jako brzo djelovati u njegovom tijelu. I mladić je počeo umirati. Brzo su ga prevezli u bolnicu i morali su hitno intervenirati. I morali su mu dati lijekove. Međutim, još jedna nesreća je bila ta što je on bio alergičan na te lijekove koje je trebao primiti. Jedini način da ga spase je bilo to da mu zamijene krv. Da dobije krv onoga čovjeka koji ima istu krvnu grupu, a koji ima u sebi protuotrov protiv toga zmijskog ujeda, zmijskog otrova. Taj otrov je sve jače djelovao i dečko je već umirao, mladić od 20 i nešto godina. I on je umirao. Brzo su intervenirali i pronašli su jednoga čovjeka koji je imao farmu zmija, čija je krvna grupa odgovarala njegovoj krvnoj grupi. I onda su ga brzo doveli. Kako je imao farmu zmija, on je doživio da su ga već zmije više puta ujedale, tako da je njegova krv već napravila protuotrov protiv toga zmijskog otrova. Tako da je on imao, znači, tu krv koja je bila jača od toga otrova. I onda je došao u zadnji čas i u zadnji trenutak. On je dao svoju krv za toga mladića. I onda su mu im zamijenili krv. Ta bolesna krv je bila izvađena, a on je primio tu krv od toga čovjeka. Zdravu krv koja je u sebi sadržavala protuotrov protiv toga zmijskog ujeda.
I tako je mladić bio spašen. Da nije bilo te krvi, da nisu mu zamijenili krv, da je ostao sa svojom zatrovanom krvlju, on bi otišao s ovoga svijeta i ne bi mu bilo pomoći. Ali on je primio krv toga čovjeka i ta krv je njemu značila život. Tako Isusova krv tebi znači život. Postoji krv koja u sebi sadrži protuotrov. I mi smo također kroz grijeh ranjeni smrtnim otrovom. Grijeh je smrtonosni otrov za tvoju dušu. Jeste li to znali? I kada grijeh dođe u tvoju dušu, on te razara, on donosi tebi smrt, odvojenje od Boga, da te upropasti. Kako da se spasiš od grijeha? Jer trebaš primiti nečiju krv koja je zdrava. Trebaš primiti zdravu krv. Trebaš primiti krv onoga koji u sebi sadržava protuotrov protiv sile grijeha koja razara, protiv te sile smrti. I ne postoji druga krv. To je samo Isusova krv. Zato vam je pričest važna. Kad odete na pričest, ili kroz molitvu, ili kroz svetu pričest, vi primate u sebe Isusovu krv i time primate njegov život. Ta krv koja dolazi u vas da pobjedi silu grijeha koja je nastojala ovladati vama, koja vas je nastojala tlačiti. Kroz Isusovu krv dolazi izlječenje. Ta krv koja dolazi u vas vas oslobađa od sile i vlasti grijeha. Ona vas čisti od grijeha. Čisti tvoju dušu. Da tvoja duša bude slobodna od grijeha. Kao da nikada nisi sagriješio. Taj grijeh, kada te Isus opere svojom krvlju, taj grijeh više nema nikakvog utjecaja na vaš život. Zato je Isusova krv toliko sveta i važna. I zato je vama toliko važno primiti Isusovu krv. Kako bi vas ta krv očistila od grijeha. Kako bi vas oprala. Kako bi slomila tu silu smrti. Bez toga mi ćemo umrijeti. Kao ne mladić. Da nije primio tu krv, on bi umro. Tako i nama treba Isusova krv. To je prva stvar. Isusova nas krv čisti od grijeha. Ona razara silu grijeha u našem životu da mi budemo slobodni. Druga stvar što čini Isusova krv je da nas ona oslobađa od krivice, od krivnje. Hoćemo to ponoviti zajedno. Isusova nas krv oslobađa od krivice. Isusova nas krv oslobađa od krivice. Znate, jako je teško danas živjeti sa osjećajem krivice. Kada imaš krivicu na sebi, onda te to guši. To te naprosto ubija. I kada čovjek ima i nosi krivicu, kamo god da ideš, taj osjećaj krivnje je uvijek kao težak teret na tvojoj duši. I kada dođeš sa takvim stanjem u molitvu, ti ne možeš moliti. Možda i možeš neke naučene molitve, ali nemaš vjere da bi primio blagoslov. Možda i moliš, ali misliš, ja nisam dostojan. Gledaj što sam učinio. Đavo te samo optužuje. Gledaj što si učinio. Bog će te radi toga kazniti. I ta krivnja samo opterećuje i guši čovjeka da ne može živjeti punim plućima. Koliki vas ovdje prisutni koji ste danas došli ste opterećeni osjećajem krivice? Koliki vas? Koliko je vama teško? Kolikima je teško? Da taj osjećaj krivice na vašoj duši, da bi se najradije oslobodili, ali ne znate kako. Međutim, postoji netko koji je platio cijenu. Da bi vaša krivica bila skinuta sa vaše duše i da bi vama bilo oprošteno, a da bi vi bili oslobođeni. Evo jedan primjer. Jednom svećeniku je došao jedan mladi bračni par. I žena je bila teško i ozbiljno bolesna. I rekao je taj čovjek, muž te žene, svećeniku, kaže, sve sam pokušao. Bili smo kod liječnika, kod psihologa, psihijatra. Razdali smo veliki novac za njezino izlječenje i ništa se nije dogodilo, njoj je sve gore i gore. Ona je propadala. Bila je toliko slaba da je jedva oči držala otvorene. Kaže, velečasni, moja žena umire. A dvoje male djece su imali. I moja žena umire. I što joj je? Nitko joj nije mogao pomoći. I ne je svećenik uzeo na stranu i ne je razgovarao s njom, uzeo ju je na ispovijed.
I kada su u ispovjedi razgovarali, on je čuo što se dogodilo. Ta žena je imala jednu krivnju koju sama sebi nije mogla oprostiti. I ta krivnja ju je toliko gušila da je ona umirala, da se je doslovno razarala svoj vlastiti život. Što se dogodilo? Kao mala ostala je bez roditelja. Ona ju je uzela njezina starija sestra pa se ona brinula za nju. Starija sestra se udala, imala djecu. Kada je otišla u bolnicu rađati svoje četvrto dijete, njezina starija sestra, onda se ta mlađa sestra brinula za njezinu djecu. I dogodilo se dok je ona bila u bolnici da su se ona i njezin šogor zaljubili. I upali su u nemoralan odnos. I to se podržavali kroz 2-3 godine, radili iza leđa, dakle njezine sestre. Podržavali taj nemoralan odnos, preljubnički odnos. Zamisli što je radila svoje sestre. I svaki puta se optuživala i nije mogla prekinuti sa grijehom. Sjećate se što je Isus rekao, tko griješi, rob je grijeha. Grijeh te zarobi, on ti oduzme vlast nad tvojim životom. On slomi tvoju volju da želiš dobro, ali se ne možeš održati, ne možeš ustrajati u toj slobodi. I ona je željela prekinuti sa grijehom, ali nije imala snage. I sve dublje i dublje je posrtala i padala. I onda se dogodilo da je učinila već i nekoliko abortusa. Grijeh na grijeh se skupljao i slagao i taj grijeh ju je tlačio. Grijeh donosi smrt. Oslabljuje čovjeka, doslovno ubija ga. Ako ga u duši uspije ubiti, onda će i čitav njegov život biti ruševina. Tako je živjela pod teškim pritiskom. I kaže, veličasnije, ja imam divnoga muža. Kasnije je prekinula, nakon par godina više nije mogla. Do grla joj je došlo i pobjegla je. Našla je divnoga muža, taj je uspio i bili su bogati. Imali su divnu djecu i muž ju je jako volio. Kaže, ali kada mi on prilazi, kaže, meni je užasno, ja se osjećam kao prostitutka. Ja nisam vrijedna njegove ljubavi. Djeca me neizmjerno vole, ali ja mrzim sama sebe zbog onoga što sam učinila. Ja mrzim kako izgledam, a bila je jako lijepa. Mrzim stati pred ogledalom, mrzim sebe vidjeti u ogledalu, mrzim se. Zato ne želim ni jesti, želim umrijeti. Ne mogu s tim više živjeti. No i svećenik govori, pa Bog je dobar, on će ti oprostiti. On će izliječiti tvoju dušu. On će uništiti te tvoje grijehe. Samo se pokaj, veličasni. Ja sama sebe ne mogu oprostiti. Ni Bog me ne može oprostiti. Svećenik je molio za nju, ali ona nije mogla primiti oproštenje. Toliko je ta krivica bila jaka nad njome. Sada vi koji nosite krivicu u svome srcu, razumite ovo. Božja ljubav je veća od tvoje krivice. I njegova krv je snažna, tako uništiti tvoju krivnju, kao da nikada nisi nešto loše učinio u svojoj prošlosti. Bog je kadar izliječiti tvoju prošlost. Maknuti sve grijehe tvoje prošlosti, kao da se nikada nije dogodili. I ne rekao ovaj primjer. Rekao, gospođo, aj zamislite si, da stojimo u lađi na sred dubokog jezera. Ja imam jedan mali kamen koji predstavljaju moje grijehe, a ti imaš veliki kamen koji predstavljaju kao cigla, koji predstavljaju tvoje grijehe. I sad jedan i drugi, bacimo te kamenje u vodu. I bacili su jedan i drugi. I kaže, vidiš, moj kamen je napravio male valove. Tvoj kamen koji je bio velik je napravio velike valove. To su teže i veće teške posljedice u životu teških grijeha. Ali gledaj, jedan i drugi su potonuli na dno jezera. Oni više ne postoje. I nikada više neće moći utjecati na tvoj život. I tada je shvatila. Njezin kamen je potonuo u more Božjega milosrđa i ljubavi. Njezinog kamena nema više. I tada je počela plakati. I svećenik je položio ruke i molio za nju. I namolio molitvu otkupljenja i oslobođenja od grijeha. I kada je prekinuo te grijehe, kaže, ona je bila oslobođena. I počela pjevati, počela se veseliti. I rekla, veličasni, Bog me je oslobodio. Nema više nikakvog tereta u mojoj duši. Gospodin je skinuo svaki osjećaj krivnje. Moje srce slobodno. Počela je pjevati, počela se veseliti. Gospodin ju je iscijelio. Kako je to mogao? Zato što je on platio najveću moguću cijenu da bi vama bilo oprošteno.
On je prolio svoju krv. Svoju krv na križu je prolio, da bi ta krv došla na vaše grijehe, da bi ih skinula, da bi bili očišćeni. Ja bih zamolio pjevače da dođu, otpjevat ćemo sada pjesmu Tvoja krv što čisti me, Tvoja krv što život mi da, Tvoja krv umjesto mene, kao žrtva pomirna, kroz tu krv Isusovu, mi smo pomireni sa Bogom. Tako da kaže, kada Isusova krv dođe na tvoje grijehe, nema tako teškog grijeha na ovome svijetu, kojega Isusova krv ne bi mogla očistiti i oprostiti. Nema tako velike krivnje koju Bog ne bi mogao zaboraviti. Znate što kaže u psalmu 103? Kao što je istok daleko od zapada, tako ja od vas udaljujem vaša bezakonja. Tako on miče naše grijehe daleko od nas. I on kaže, nemojte zaboraviti. Ja sam vaše grijehe bacio u more svoga zaborava. Vaši su grijesi potonuli. I vaša krivnja je skinuta. Zato što je Gospodin platio cijenu. Njegova krv nas je otkupila. Zato moramo častiti Isusovu krv. Jer nikakve krivice nema na onima koji su u Kristu Isusu. Možemo čuti tu pjesmu. Pjesmu želimo dati čast i slavu Isusovoj krvi, zahvaliti za njegovu svetu žrtvu. Želimo da Isusova krv večeras dotiče tvoju dušu i da odnese svaku krivnu, svaki teret, svaki tvoj grijeh, da te opere, da budeš bijelji nego snijeg, da tvoja duša bude čista pred, da budeš svet u Isusovoj krvi. Don't you?